Pa on je osnovao stranku u kojoj sad razgovaramo, najgoru stranku, ono, i kako da kažem, i ozbiljan problem Hrvatske. Međutim, to kako se ta stranka odnosi prema njemu, to najbolje govori o toj stranci. On je bio užasno važan u osnivanju HDZ-a, bez Tuđmana naravno prije svih, ali Manolić odmah tu. Ta stranka ne bi bila otvorena ovakvim karijeristima i besprizornjacima kakav je AP. On se ne bi imao gdje ugraditi, ne bi imao gdje provoditi svoje lude, ono, nehumane ideje. To je Joža Manolić, to je njegovo četo. Vrlo brzo su ga otjerali, jer je otišao sam zajedno sa Mesićem, ali Joža Manolić je prevažan. On je čovjek koji je regrutirao Tuđmana u Drugom svjetskom ratu. On je bio 2 godine stariji iz Kojevac, tu iz okolice Kalinovca, iz okolice Koprivnice. On je našao mladog Franca i prepeljao ga u Skoj i kasnije od njega napravio komesara. On je bio i jedan od šefova OZNE, zloglasno OZNE, nakon Drugog svjetskog rata, i bilo je nekakvih insinuacija ili tvrdnje da je odgovoran za neke zločine nakon rata. A za što je Tuđman odgovoran? Gdje je Tuđman bio 45. godine? 6. Kad su ubijani i hrvatski disidenti i fašisti i četnici. Tito je za glavu skratio 1004. To je valjda dobro, ne? To je super. Gdje je bio Tuđman? Je bio u Beogradu. Pa nije pisnuo protiv toga. Pa on i Joža Manolić. I to je Hrvatska. Dakle, na tome je moderna Hrvatska nastala. Ona je nastala i na antifašistima i partizanima, kao što su ta dva čovjeka, koji nisu slučajno krenuli 89. godine u izgradnju HDZ-a. To nije slučajno. Jer Tuđman je znao kome može vjerovati. I takve ljude je okupljao oko sebe. E, da u toj stranci, zvane HDZ, ima imalo ljudsko poštenje i povijesne pameti, to bi otvoreno rekli. Međutim, ne, on je komunistički killer. A Plenković, čija obitelj je, ono, je vegetirala, ono, i rasla, bujala je staklenički, ono, u ozračju fantastičnog omjera kisika i CO2 70. i 80. godine, dok su hrvatski patrioti završavali po zatvorima, nakon Hrvatskog proljeća, Plenković je taj koji će reći da je to je stari udbaš i to je OZNE. A šta je ono?